Draga braćo i sestre, dragi štovatelji Svetog Antuna i dragi mladi, sve vas srdačno pozdravljam i posebna mi je radost i čast da večeras među nama mogu pozdraviti mlade iz naših zagrebačkih župa, iz naše zagrebačke nadbiskupije. Na čelu sa povjerenikom za mlade, velečasnim Filipom Šešekom, a također želim pozdraviti i prečasnog Jakova Rađu koji će predslaviti ovo euharistijsko slavlje. Pozdravljam i sve gledatelje Laudato televizije koji nas prate iz ove bazilike Svetog Antuna danas na ovaj utorak koji je posebno evo posvećen našem Svetom Anti. Evo, mladi su se večeras ovdje sastali već po tradiciji. Ovo je, možemo reći, 20. obljetnica njihovih susreta u ovome projektu pod nazivom Holy Win ili Svetost pobjeđuje. Želimo se na ovaj način pripremiti za svetkovinu sviju svetih. Želimo, evo, zamoliti zagovor svih naših svetih zagovornika, zaštitnika, da i nama izmole milost kako bi svaki dan rasli u toj svetosti, odnosno kako bi bili vjerodostojni svjedoci Božje ljubavi na ovome svijetu i tako upućivali druge prema vječnosti koja je evo pred nama, u koju nas Gospodin sve poziva. Zato se sada pripremimo za ovo svetomisno slavlje, dok pozdravam ove svećenike koje sam naveo, pozdravljam i druge povjerenike za mlade koji su večeras ovdje s nama i molim evo prečasnog Jakova da započne ovo svetomisno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, dragi slušatelji koji nas pratite preko radija i gledatelji koji nas pratite preko televizije, dok započinjemo večeras svetkovinu svih svetih, dolazi mi pred oči slika prvih svetaca koje je crkva uvijek prikazivala zajedno. Nikada sveci u crkvi nisu bili prikazivani pojedinačno. I to zato jer su sveci bili ljudi ljubavi, ljudi opraštanja, ljudi zajedništva. I mi smo pozvani živjeti u ljubavi, u opraštanju i u zajedništvu jedni s drugima. Zato smo se ovdje okupili, a na početku zamolimo za oproštenje. Pokajmo se za svoje grijehe, osobito one protiv ljubavi i zajedništva. Skrušimo svoja srca i priznajmo svoje grijehe. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Thank you.
visini. Molimo se. Svemogući vječni Bože, danas slavimo zasluge svih svetih. Molimo te, što je više zagovornika, udijeli nam i veće obilje svoga milosrđa. O Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Otkrivenja Svetog Ivana Apostola. Ja, Ivan, vidjeh drugoga jednog anđela, gdje uzlazi od istoka sunčeva, s pečatom Boga živoga. On povika iza glasa onoj četvorici anđela kojima bi dano nauditi zemlji i moru. Ne udite ni zemlji, ni moru, ni drveću, dok ne opečatimo sluge Boga našega na čelima. I začujem broj opečaćenih. 144.000 opečaćenih iz svih plemena sinova Izraelovih. Nakon toga vidjeh eno velikoga mnoštva, što ga nitko ne mogaše izbrojiti, iz svakog naroda i plemena i puka i jezika. Stoje pred prijestoljem i pred jagancem, odjeveni u bijele haljine, palme im u rukama. Viču iza glasa, spasenje Bogu našemu koji sjedi na prijestolju i jagancu. I svi anđeli što stajahu uokolo prijestolja i sa rješina i četiri ubića, padoše pred prijestoljem Nice na svoja lica i pokloniše se Bogu govoreći: Amen. Blagoslovi slava i mudrost i zahvalnica i čast i moć i snaga Bogu našemu u vijeke vjekova. Amen.
I jedan me od starješina upita, ovi odjeveni u bijele haljine, tko su i odakle dođoše? Odgovorih mu, gospodine moj, ti to znaš, a on će mi. Oni dođoše iz nevolje velike i oprali su haljine svoje i ubijelili ih u krvi Javančevoj. Riječ gospodnja. Čitanje prve poslanice svetog Ivana Apostola. Predragi, gledajte koliku nam je ljubav darovao Otac, djeca se Božja zovemo i jesmo. A zato nas svijet ne poznaje što ne poznaje njega. Ljubljeni, sad smo djeca Božja i još se ne očitova što ćemo biti. Znamo, kad se očituje, bit ćemo njemu slični, jer vidjet ćemo ga kao što jest. I tko god ima tu nadu u njemu, čisti se, kao što je on čist. Riječ gospodnja. Gospodin s vama. I
Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme, Isus ugledavši mnoštvo uziđe na goru i kad sjede pristupe mu učenici, on progovori i stane ih naučavati. Blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago ožalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati. Blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago vama, kad vas zbog mene pogrde i prognaju i sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima. Da progonili su tako proroke prije vas. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, prvo čitanje iz knjige Otkrivenja darovano nam je večeras kada započinjemo svetkovinu svih svetih, kako bismo bolje razumjeli što slavimo, kako bismo dublje upoznali svoju vjeru. I kaže knjiga Otkrivenja, ja Ivan vidjeh drugog jednog anđela, i on povika iza glasa onoj četvorici anđela kojima bi dano nauditi zemlji i moru. Jedan anđeo upozorava druge anđele da ne naude. I to tako dugo dok on ne opečati sluge Boga našega na čelima. Opečatiti. Pečat je znak vlasništva. Pečat je znak pripadnosti. Pečat je znak svojine. I postoji jedan pečat koji je potrebno staviti na čelo. To jest, postoji jedan pečat o kojem je potrebno misliti. I možemo se pitati o kakvom se pečatu radi. I kada smo zadnji puta mi opečatili sebe? Kada smo zadnji puta bili opečačeni? To je bilo pred koji trenutak? Dok ste ulazili ovdje u ovu baziliku, kleknuli ste i učinili znak križa. A prvi puta smo svi opečačeni u trenutku kada smo primili najvažniji sakrament našega života, a to je sakrament krštenja. Kako bi izgledao naš život, draga braće i sestre, kada bismo uvijek bili svjesni tog pečata? Kada bi svaki naš dan započinjali i završavali i kada bi svaki naš dan tekao sa sviješću o tome čiji smo, kome pripadamo, da smo opečačeni, da smo Božja svojina, da pripadamo Bogu. I nakon toga, u tom istom prvom čitanju, spominje se još nešto. Kaže ovdje, a tko su ti obučeni u bijele haljine? Kaže, oni dođuše iz nevolje velike. Kakva je to nevolja? Velika.
iz koje dođoše ti ljudi koji su opečačeni na čelima. Što je to nevolja? Postoje razne nevolje u životu. Nekome je nevolja što ne može naći posao, nekome je nevolja što ne može naći muža ili ženu, nekome je nevolja što ne može dobiti dijete, nekome je nevolja zato jer je izgubio voljenu osobu. Ali ovdje se ne govori o tim nevoljama. Ovdje se govori o velikoj nevolji. A postoji samo jedna velika nevolja u Božjoj riječi. A to je nevolja kroz koju čovjek treba proći kada treba poraziti staroga čovjeka u sebi. Koja je to nevolja? Kada trebaš skinuti i ostaviti iza sebe onog čovjeka koji mrmlja, koji nema povjerenja, koji se ne predaje Bogu, koji ne zna opraštati, koji pamti zlo, koji želi nepravdu drugima, koji nosi neku gorčinu. I svi mi pomalo prepoznajemo sebe u tome, jer svi znamo koliko je teško ponekad ljubiti, koliko je teško ponekad opraštati, koliko je teško ljubiti ljude koje je teško voljeti, koliko je teško ostaviti neke situacije iza sebe. To je velika nevolja. I ovi ljudi su to sve što je staro u nama, u našem srcu, ostavili iza sebe. Prošli su kroz tu veliku nevolju. Kako su to učinili? Što im se to dogodilo da sve ono nepoželjno što mi imamo u našem srcu odjednom više nije u našem srcu? Kako su uspjeli poraziti tog neprijatelja koji mi imamo u sebi? Kako? I kaže ovdje, oni dođoše iz nevolje velike i oprali su haljine svoje i ubijelili ih u krvi Jaganjčevoj. Kakav čudan deterđent. Kakvo čudno sredstvo za pranje. Krv Jaganjčeva. Postoji samo jedan način, braće i sestre, da naš ego bude poražen. Da prođemo kroz tu nevolju veliku i da postanemo ljudi koji su opečaćeni, koji pripadaju, koji znaju čiji su. Kaže Ivan, ubijelili su svoje haljine u krvi Jaganjčevoj. Krv je ljubav. Drugim riječima, to su ljudi koji su bili oprani u nečijoj ljubavi. Koji su upoznali da postoji netko tko je umro za njih. Drugim riječima, to su ljudi koji su se dali ljubiti. Večeras slavimo sve svete i nema nikakve sumnje oko toga kako se postaje svet. I to sigurno nije tako da porazimo sve svoje slabosti, već da pače, da upoznamo ljubav koja je besplatna, koja nam je unaprijed darovana, koja nam nikada nije zanijekana, koja je uvijek tu. Eto kako se postaje svet. Tako da svoje haljine, to jest sebe, stavimo u odnos, izložimo toj ljubavi. Da dopustimo Bogu da nas ljubi takve kakvi jesmo. Da te naše haljine koje su koji puta i prljave, budu oprane u njegovoj ljubavi. I tako dolazimo do drugog čitanja. Prve poslanice svetog Ivana Apostola, koja započinje točno u istom tonu u kojem smo ostavili prvo čitanje, kad kaže, gledajte, predragi, koliku nam je ljubav darovao Otac. Djeca se Božja zovemo i jesmo. I kaže dalje, sad smo djeca Božja,
ali još se ne očitova što ćemo biti, jer bit ćemo njemu slični kad ga budemo vidjeli kao što jest. Kakva je to rečenica? Znamo kad se očituje, bit ćemo njemu slični jer vidjet ćemo ga kao što jest. Ako ja vidim ovaj mikrofon ispred sebe ili ovu knjigu čitanja kakvi jesu, ja ne postajem kao taj mikrofon ili kao ta knjiga. Ako sretnem bilo koga od vas na cesti i vidim vas kakvi jeste, ja ne postajem poput te osobe koju sam susreo. Ali dok to nije istina za ove predmete ili za nas međusobno, s Bogom to je istina. Ako vidim Boga kakav jest, postajem njemu sličan. Eto još jedan opis toga što je nevolja velika. Vidjet Boga kakav jest. Jer tako često ga gledamo kakav nije. Često o njemu razmišljamo na krivi način. I zato smo tužni. Zato u nama nema radosti. Kao da nam je netko ispripovjedao priču o Bogu, da je on nepouzdan, težak, nesiguran, uvijek kriv. I kao što dijete koje raste sa slikom o svojim roditeljima koji su loši, pokvareni, uvijek krivi i nevaljali, ne može biti sretno dijete. Tako niti mi ne možemo biti sretni ako vjerujemo u tu priču o Bogu koju neprestano slušamo u sebi. I zato nam Ivan Apostol u svojoj poslanici kaže: sad smo djeca, ali još se ne očitova što ćemo biti, jer znamo kad se očituje bit ćemo njemu slični, jer vidjet ćemo ga kao što jest. Što nas mijenja, braćo i sestre? Ne mijenja nas naše zalaganje. Ne mijenjaju nas naši pokušaji da budemo bolji, jer oni su kratkotrajni. Mijenja nas kad rastemo u spoznaji tko je Bog. Da je On Otac koji ljubi. Da je darovao svoga Sina za nas. I tako dolazimo do Evanđelja koje odgovara na pitanje: a kako upoznati Boga kakav jest? Ili možda bolje rečeno, gdje ga najbolje upoznati kakav jest, da bismo mi onda postali njemu slični? I dolazimo do najvažnijeg i najljepšeg govora Isusa Krista, koji zovemo govor na gori, koji u svome središtu ima blaženstva, i kaže: blago siromasima duhom, blago ožalošćenima, blago gladnima i žednima, blago progonjenima. To je popis situacija koje nitko ne želi. To su situacije od kojih svi bježi. A crkva nam kaže: gledaj, ako želiš upoznati kakav je Bog, ako želiš upoznati da je On Otac, ako želiš ga zaista vidjeti kakav jest, da bi postao njemu sličan, ovo je put. Ali oprez. Oni nisu blaženi jer su siromašni. I nisu blaženi zato jer su žalosni. I nisu blaženi zato jer su progonjeni. I nisu blaženi zato jer su pogrženi, jer je sve zlo slagano protiv njih. Nego su blaženi zato jer je njihovo kraljevstvo nebesko. Blaženi su zato jer baštine zemlju. Blaženi su zato jer će se nasititi. Jer će se sinovima Božjim zvati. Drugim riječima, siromaštvo
progonstvo, pogrde, prognanstva, gubici u životu. Isus nam kaže, to su staze, to su prilike, to su staze kojima Bog dolazi do nas. To su prilike da mu se predamo. Kad si tužan, to ti je prilika da te on utješi. Kad si siromašan, to je prilika da ti on dade najveće blago. Kad si progonjen, to je tvoja prilika da uđeš u kraljevstvo. Drugim riječima, braćo i sestre, što možemo učiniti da bismo upoznali Boga kakav jest? Nešto vrlo jednostavno. Biti maleni. Sprijateljiti se s našim ograničenjima, slabostima, padovima, iskustvima da smo bili odbačeni. I u ovom evanđelju ima puno pasiva. Sve je puno pasiva zato jer onaj koji čini nismo mi, nego Bog. I večeras se toga želimo prisjetiti. Sveci nisu bili jaki ljudi, bili su predani ljudi. Sveci nisu bili bez mana, ali su bili ljudi koji su ta svoja ograničenja živjeli naslonjeni na Boga i na njegovu ljubav. Neka nam svima večeras, dragi Bog, dade po zagovoru svih svetih, a posebno najsvetije od svih, a to je blažena Djevica Marija, da znademo ne bježati od svojih ograničenja i slabosti, nego ih koristiti kao staze da se predamo u Božje ruke i živimo naslonjeni na njegovu ljubav i na njegovo milosrđe. Tako neka bude. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Bogu Otcu, izvoru života i svetosti, koji je nagrada i kruna svojim svetima, uputimo svoje molitve zajedno govoreći, usliši nas, Sveti Oče. Za tvoju crkvu, koju si pozvao na svetost, pomaži joj svjedočiti tvoju svetost i blizinu svakom čovjeku, te daju da u tvojoj gozbi ljubavi uvijek pronalazi izvor i snagu života svetosti
molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za pastire crkve, predvođene papom našim Franjom, čuvaj ih u čistoći srca, jasnoći nauka i nepokolebljivosti služenja, te ih trajno hrabri za svjedočanstvo Tvoje istine, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za kršćane, raširene po svem svijetu, krijepi ih u nadi u vječnost i nadahnju im nasljedovanje Krista mnogostrukim primjerima svetih, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za one koji oskudijevaju u osnovnim ljudskim potrebama, da ih obnavljaš svojom snagom i ne dopustiš da izgube nadu, a nas po primjeru svetaca koji su se nesebično davali za bližnje, potakneš da im budemo pomoć i potpora, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za nas, okupljene na ovom svetom susretu, obdari nas milošću Duha Svetoga, da sve više žudimo za primanjem ovih svetih otajstava, te po njima sve više živimo svetim životom Tvojih učenika, koji u svakom čovjeku s kojim se susreću prepoznaju Krista, koji će nas jednom suditi. Molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za naše pokojne, po svome milosrđu učini ih dionicima nebeskog vječnog blaženstva i pridruži ih mnoštvu anđela i svetih, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Sveti Oče, Ti si poslao svoga Sina da nam navijesti radosnu vijest, a u svojoj dobroti obdaruješ ljudski rod uvijek novim svjedocima svetosti evanđelskog života. Ujedinjeni s mnoštvom svetih, ponizno te molimo, podaj nam svjetlo duha na životnom putu, kako bismo i mi ostavili za sobom trag svetosti, te prispjeli k vječnoj radosti, gdje ti sa Sinom i Duhom živiš i kraljuješ, Bog, po sve vijeke vjekova. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu.
Gospodine, neka ti budu mili ovi prinosi na čast svih svetih. Oni su već postigli besmrtnost. Daj da se zauzmu za naše spasenje. Po Kristu Gospodinu naše. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući i vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Danas slavimo tvoj sveti grad, svoju domovinu, nebeski Jeruzalem. Ondje te zauvijek hvale preobraženi udovi crkve, naša braća i sestre u slavi. Onamo u vjeri i mi putujemo, ohrabreni njihovim zagovorom i primjerom. I stoga sa svim svetima i anđelima tebe veličamo i tvoju slavu pjevamo. Istinu sveci, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daješ život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh. Tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi.
Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobimo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom, Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim mučenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim, papom našim Franjom i biskupom našim Draženom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi Oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu, braću i sestre, i sve koji tvoje ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo, zajedno s njima, vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, svetini se ime Tvoje,
Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blag onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš u dom, nego samo reci riječi da zdraviše duša.
pomolimo se. Bože, ti si jedini svet i u svim svecima častimo tvoja čudesna djela. Molimo te, posveti nas da te ljubimo iznad svega, te nas, zemaljske putnike, od ovog stola privedi na gozbu u nebeskoj domovini. Po Kristu gospodinu našem. Nadam se da ću biti kratak, ali vi možete kratko sjesti. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji, evo dopustite mi na kraju ovoga svetoga slavlja da ja uputim pokoju zahvalu. Evo prije svega treba uputiti zahvalu Bogu, onomu koji evo već nas toliko godina prati ovim milosnim darovima, da 20 godina možemo se ovako susretati i da već 20 godina možemo živjeti ovaj holibin. Ono po čemu zapravo, evo, dosta dobro znamo kako se pripremamo za svetkovinu svih svetih. Ono što sada čini nekako naše živote, jer tolika siročanstva, toliki darovi, tolika obraćenja, evo ono, a slavimo samo ono što smo pozvani biti. Slavimo ono što smo mi zaista po krštenju. Slavimo činjenicu da smo ljubljena djeca Božja i da nam je svetost zaista nešto što možemo živjeti. Zahvaljujemo dobrom Bogu na svim evo, darovima kojima nas je darovao, ali i sve ostale evo, predajemo buduće plodove u njegove ruke kojih će sigurno biti. Hvala dragoj braći i svećenicima koji su koncelebrirali. Ovdje posebno evo, pozdravljam i zahvaljujemo provincijalu Franjevaca konventualaca fra Miljenku Hontiću i ostalim fratrima konventualcima što su nas ovako lijepo ugostili i ove godine i što su nam zaista raširili ruke te nas prihvatili u svoj dom. Hvala i današnjemu predslavitelju i propovjedniku na ovome misnome slavlju, veličasnom Jakovu Rađi, našemu povjereniku za pastoral duhovnih zvanja. Hvala ti, dragi Jakove, evo što si nam danas lomio Božju riječ, ali hvala ti za sve ono dobro što činiš u našoj nadbiskupiji. Hvala i svima vama koji ste se odazvali, koji ste došli u ovome broju i postali sudionici ovoga slavlja, ove jubilarne, možemo tako reći, obljetnice našega holivina. Pozdrav i svima onima koji nas prate preko Laudato televizije i preko Radije Marije. A sada par pastoralnih obavijesti. Nakon svete mise, dakle, skupit ćemo se u dvorani Hrvatskog katoličkog sveučilišta na ono što uvijek slijedi, na predstavu koju su evo naši mladi, različiti ljudi evo zaista pripremili ove godine za nas, da nas počaste jednim primjerom svetoga života, da vidimo sada ono konkretno što smo pozvani živjeti. Holivin smo proslavili, ovo je središnjica kada se sakupljamo oko stola, tamo gdje su i sveci blagovali i primali tu svetost koju su mogli dalje živjeti. I da i mi, evo kroz ona vrata kada ćemo proći, kada ćemo biti poslani u svijet, da zaista budemo to što trebamo biti. Dvorana, velika dvorana na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, dakle, nalazi se u sklopu kampusa. Ulica je Domobranska, ne znam točno koji broj, ali di vidite da idu svi, evo tamo se i vi njima priključite. Imamo jednu molbu. Molimo vas da prvo pripustite one koji su kupili kartu ili koji su rezervirali unaprijed kartu. A onda svi vi, evo, koji biste možda voljeli doći pogledati tu predstavu, kao i prošle godine, ako želite, evo, sjesti malo uz prolaz ili malo sjediti, ali pogledati, vi možete onda i kasnije ući. Neće biti problema. Evo, samo prostorom smo malo ograničeni, pa možda neće svi, ali dobrodošli ste. A sada, evo, zamolimo veličasnog Jakova da zazove Božji blagoslov nad nas.
Gospodin s vama. Bog slava i radovanje svetaca dao vam je danas svetkovati ovaj blagdan. On neka vam udjeli svoj blagoslov. Zagovor svih svetih neka vas oslobodi sadašnjih zala i primjeri njihova života neka vas pouče da uvijek spremno služite Bogu i braći i ljudima. Sa svima svetima uživali mir i radost vječne domovine. U njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega naroda Božjeg. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru.